Pomaže Bog, braće i sestre, i dobrodošli u novom YouTube videu. Moje ime je Hadža Teodora i u današnjem videu želim da pričam o Srpskoj pravoslavnoj crkvi u Lincu. Ovo je crkva Svetog Vasilija Ostroškog. Prethodno je pripadala rimokatoličkoj crkvi. Uglavnom, nekako mi je neobično pričati o ovoj crkvi, jer to nije crkva u kojoj sam bila jednom ili nekoliko puta, nego je ovo bila moja stara parohijska crkva, jer sam mnogo godina živjela u Lincu. I tako da vam mogu pričati satima o ovoj crkvi, ali gledat ću da ovaj video bude koliko je moguće kratak. Od kad sam došla u Austriju, idem u tu crkvu. Na početku ne toliko redovno, ali preko godina sve više i više. Da smo i svake nedelje bili na liturgiji i učestvovali aktivno u crkveni život, gdje sam imala i dosta prijatelja, gdje smo se družili. Otac Dragan mi je bio vjeroučitelj i mnogo ga cijenim kao jednostavno duhovnog oca. Preko svog Instagram profila, sad ću da pronađem tu sliku, sam kratko opisala svoje osjećaje prema toj crkvi i želim da vam je pročitam. Ovdje sam naučila što znači biti pravoslavni hrišćanin. Ovdje sam naučila što znači redovno ići u crkvu. Ovdje sam naučila napamet liturgiju. Nisam htjela da plačem. I još uvijek čujem zvuk sveštenika i pljenici u mojim ušima. Ovdje sam naučila važnost posta, ispovijesti i pričešća. Ovdje sam naučila da se molim. Nikada neću zaboraviti kako sam se divila velikoj fresci Presvete Bogorodice i molila joj se. Ona je moja duhovna majka. Tu sam također naučila kako biti osuđen. Ovdje sam naučila što znači nepravde, zavist i mržnja. Ovdje sam naučila što znači izgubiti sve. Ovdje sam naučila da prolazim kroz dobra i loša vremena. Ovdje sam naučila da rastem na sebi. Zahvala sam na svemu i na svakoj životnoj pouci. Ja mislim da ovo veoma fino opisuje moj osjećaj prema ovoj crkvi. Vidimo se u sljedećem videu. S Bogom. Amin.